je domaći zadatak koji je Isus Krist ostavio apostolima i predao crkvi. Dakle, ono kad đak dođe kući, šta ti je učiteljica zadala? E, on bi rekao, zadala nam je, idite po svem svijetu, navještajte evanđelje. A danas ići po svem svijetu nije moguće bez sredstava društvene komunikacije. Zato je evangelizacija primarni zadatak crkve u njezinom djelovanju. I kad govorimo o toj evangelizaciji, ja sam ovdje istaknuo 4 modela koja su osnovna u navještaju ljudima. Prvi model je misijsko propovijedanje. To znači izazvati prvu reakciju kod slušatelja koji možda nikada nisu čuli za Krista, ne znaju ništa o vjeronauku, ne znaju o katekizmu, dakle misijsko propovijedanje. Prva iskrica, kao on uzme šibicu pa ćeš potpaljivati vatru. Drugi korak je katehetska pouka. Dakle, idemo dublje. Vjeronauk, tribine, predavanja, ne znam, nije okrugli stolovi, govor o vjeri. To je kateheza. Treći dio je liturgijski dio. Dakle, uvođenje u liturgijske obrede i slavlje crkve. A onda četvrti dio za one koji žele baš duboko nadograditi svoj evangelizacijski proces je teološka poduka. Dakle, biti uistinu u dosluhu i sa teolozima i teologijom. I to je u biti put evangelizacije. Misionarenje, kateheza, liturgija, teologija. I to danas provesti bez sredstava društvenog priopćavanja nije moguće. Jer živimo u vremenu gdje su ljudi mnogi otuđeni. Mi danas ćemo se možda zabiti u svoja 4 zida, ali ne znači da ćemo mi biti sami. Ja uvijek pričam, jedna zgoda se dogodila u mojoj emisiji na radio postaje Mir Međugorje. Pa mi je barem 20 fratara poslalo poruku, aha, nisi nam kazivao. Naime, jedna gospođa u programu reče ovako, dragi fra Mario, ja svaku večer s vama zaspem. Naravno da ona nije bila sa mnom u krevetu, što bi vjerojatno ovi Indeks mediji htjeli, nego ona sluša na YouTube moje propovijedi i kaže tako zaspe. Evo, to je to. E, to znači evangelizirati, ući zapravo doslovce u tuđe kutke intime, u njihove osame, u njihove strahove i danas to možemo, Bogu hvala, putem medija koji su divni Boži darovi, aeropa, kao što je govorila crkva još od davnina. Evo, zavirit ćemo i na stranice same knjige, pa donosim jedan ulomak, jednu rečenicu iz knjige koja kaže ovako, evangelizacijsko djelo treba koristiti sve komunikacijske kanale, ali pri tome se nikada ne smije odmaknuti od izravnog kontakta s ljudima. Što reći o odnosu evangelizacije masovnih medija i tog osobnog kontakta pastira s vjernicima, Darko? Definitivno bez osobnog kontakta nema evangelizacije. Dakle, međutim, osobni kontakt se ne mora danas u svijetu digitalnih medija i svih mogućih WhatsAppova, Vibera, Facebooka, Twittera i ostalih komunikatora ostvariti licem u lice, da se može ostvariti putem njega. Međutim, ono što se meni iz moje perspektive čini jako važnjima, to je da crkva, odnosno crkvena vlast, crkveni uredi, moraju imati personalni, direktan, izravan odnos sa ljudima u medijima. Dakle, bez odnosa s ljudima u medijima, novinarima, urednicima, vi ne možete danas napraviti apsolutno ništa. Ako ćete se držati samo svojih ureda, ako ćete se držati samo svojih ambona i propovjedaonica, onda nećete moći doprijeti do tih ljudi ako se govori o medijima. To se u mojoj praksi novinarskoj pokazalo više puta. Ja sam sa svim svojim sugovornicima ostvario iznimno dobre kontakte. Prije svega, pa oni se baziraju na povjerenju. Dakle, sa sugovornikom s kojim radite, razgovarate o bilo kojoj temi, morate steći njegovo povjerenje i kad steknete njegovo povjerenje, dalje možete surađivati gotovo savršeno. S druge strane, vi ste znali možda kod mene u tekstu pročitati da pišem iz, kako mi kažu, dobro obaviješteni crkveni izvori. Naime, ljudi koji imaju određene informacije, koje su ponekad delikatne, manje ili više, boje se, dakle, iz crkvenih struktura, svećenici ili crkveni službenici, boje se izaći u javnost s tim informacijama, pa se onda zapravo skriva identitet iza te formulacije dobro obaviješteni crkvenih izvora, jer
zapravo ne postoji dovoljno, kako bih rekao, dovoljno povjerenja s ove druge strane, unutarnje, oni se boje da će se njima, ako izađu u javnost, nešto dogoditi. Dakle, mogu biti iskren i reći da kod određenih ljudi ima neka doza straha. Nisu svi isti, ne možemo generalizirati, naravno, postoje ljudi, postoje biskupi koji su otvoreni, spremni razgovarati, neki off the record, neki za javnost, neki su dostupni za medije, više manje, neki su potpuno zatvoreni, zakopčani do grla, ne žele ništa i bez obzira što se mi osobno poznajemo, oni kažu da ne želim sudjelovati uopće u ovoj temi javnosti. Zapravo, ne radi se tu čak o nekom osobnom odnosu, mojem odnosu s nekim direktnim, nego se radi o temi koja se obrađuje. Stječe se dojam, evo, u posljednje vrijeme, pa i prije zapravo, da se, na primjer, biskupi ne žele zamjerati politici. To je onako generalno. Političari rade sve i svašta, imaju luksus, dopuštaju si da nakroje sudbinu kako oni misle da im u tome trenutku odgovara ili kako dobiju nalog od nekoga ili postoje neke njihove strategije. Kada bi crkva trebala to artikulirati, dakle svoj neki jasni stav, vi tu jako teško možete pronaći govornika. Dakle, nitko se ne želi zapravo javno konfrontirati, zamjeriti nekome, jer ako to učini, otvara se silno i zapravo otvara se bokove, možda može nastaviti. Ne radi se samo to o biskupima, mi danas imamo veći problem, dakle nisu samo biskupi najvažniji su govornici u crkvi, danas je, na primjer, jako teško naći dobre teologe za sugovornike u crkvi, jer su teološke škole kao da su se zatvorile same u sebe, kao da su dovoljne same sebi. No imate neke ljude koji su željni nastupa u javnosti i oni vam onda tumače sve i svašta, dakle i ono što im pripada i ono što im ne pripada, pa ispadaju kao svojevrsni tribuni, kao svojevrsni glasnogovornici, a da to doista nisu. Tako da mi se čini da crkva još treba puno raditi na tome, odnosno obrazovati ljude koji će biti spremni sudjelovati. Imate danas tiskovne urede, na primjer, u crkvama koji šalju servisne informacije i tako zove, dakle vijesti, događaje, kad su mise, kad će biti sad za zo, kad su zornice, kad je, i kad će biti za Božić mise i tako dalje. Ali ti ljudi koji vode tiskovne urede su biti glasnogovornici, oni nisu educirani, odnosno nemaju tu snagu da mogu javno nastupati i zapravo iznositi i tumačiti crkvene stavove. Dakle, treba još poraditi na tome da ih dobiju još snage. To što rade sada je vrlo korisno, dakle, opisuju što se dogodilo u župama, biskupijama, najavljuju događaje, donose propovjedi biskupa, važne vijesti, međutim, oni moraju imati i snažniju, dakle, oni ne mogu biti birokrati, ne mogu biti samo pasivni promatrači što se događa u javnosti, nego treba izlaziti u arenu i nametati se zapravo tim svojim stavom i objašnjavati što crkva želi poručiti svojim sadržajima. A mislim da svaki naš nastup mora početi s jednim osjećajem što bi sad progovorio Isus Hrist. Jer on je rekao, ja sam istina. I kad to sebi posvjestimo, onda smo u mogućnosti biti bez kompromisa. Ja kažem, danas u naše društvo upropaštavaju ta slova K, konformizam, koketiranje, kompromis i tako dalje. Dakle, svećenik u javnosti mora biti bez kompromisa. Ja mislim da je kraj našega poslanja onog trenutka kada mi počnemo vršiti autocenzuru svojih nastupa. Kada mi u propovjedi kažemo, pa nećemo to reći jer dolje su neki ljudi, nešto su mi valjali, a možda bi se njih ovo taklo. I tu je kraj. Nakon toga to postaju neki govori, što bi rekao Nino Raspudić, o Potočiću i Zeki, i koji više nitko ne pije. Može se ti satrati na propovjedonici, čak govoriti krasno, teološki dobro, slatkoriječivo, ali jedan put ako si iznevjerio, ono što se trebao reći u ime Isusa Krista, teško se kasnije tome vrati. To su ti kompromisi. Dakle, nastupi svećenika moraju biti bez kompromisi. Jer mi ne nastupamo iznoseći svoja osobna mišljenja, nego nauk katoličke crkve, moral katoličke crkve, socijalni nauk katoličke crkve. Kad govorimo o korupciji u javnosti, pa ne govorim mi to zato, ne znam nije da nama bude bolji ručak, ne. Nego zato što je socijalni nauk crkve kazao o pravima radnika,
o poštivanju, ne znam, i određenih načela. E tako u tom smislu mislim da je važno da imamo svećenike u javnosti, u medijima, koji neće samo doći pokazati se i nastupiti, nego ponešto probati i konačno reći. Prvo, moram reći, nakon jučerašnjeg predstavljanja u Posušju, ono, trebalo je pročitati, nakon što reklamiraju ove lijekove, ono, o pojavi, nus pojava, pitajte svog liječnika ili ljekarnika. Pa jutro s jedan ovako ugledni vjernik piše da je prespao zornicu. Vidite da nije dobro čitati moju knjigu, čovjek prespao zornicu. Kaže, kad sam se ja upleo u ove tabele, upleo se u ove podatke istraživanje, kaže, ja sam to gutao do zore i onda sam negdje oko 4 sata malo ću stisnuti oko kad vidim već 7:30. Onda ja velim, ipak se ti treba bolje ići na zornicu nego čitati podatke. Vrlo zanimljivi su podaci. Dakle, do sada nigdje na svijetu ne postoji knjiga gdje je obrađeno kako jedna katolička crkva u jednoj državi funkcionira i djeluje. Ispitane su župe, ispitani su svećenici, pastoralni djelatnici i dodatno institucije crkve. Dakle, na sve tri razine. Dakle, da je sve zahvaćeno i tek iz toga mi možemo sada iščitati neke podatke na temelju kojih možemo stvarati strategije za pastoralno djelovanje. Strategije što možemo promijeniti, gdje možemo naprijediti svoju blizinu s ljudima. Jer danas je mnogi reći da smo se mi svećenici s pravom, imate pravo i meni prigovarati, bez obzira koliko sam prisutan, da smo se otuđili od vas. I dočim se pastir otuđi od svog stada, nije samo pitanje da smo mi izgubili komunikaciju ovu interpersonalnu, nego je problem što će to stado bez svog pastira otići vucima, grabežljivcima ili različitim sektama koje se već, evo, čuje, pojavljuju i našim hercegovačkim područjima. Evo, zato su ova istraživanja gdje možemo zbilja dobiti kako jedna župa komunicira, što smatra važnim, što treba promijeniti, zašto ne sudjeluje, zašto svećenici osobito ne sudjeluju u javnom govoru, koji strahovi ih uzimaju, zbog čega to ne sudjeluju, je li to needuciranost, nedostatak vremena, je li to konformizam. Imate, pazite, danas je najlakše biti svećenik konformist. Ono, po zagorski ne bi se štel mešati. Ali ne može, mi na to nemamo pravo. Taj luksuz jednostavno ne spoji sa svećeničkim pozivom. Jer nama je rečeno, propovijedaj, uporan budi, bilo to zgodno ili nezgodno. I to kad shvatimo, onda moramo se izložiti, pa onda dobiti i šibe i udarce, razumije se. Nije lako biti u medijima. Ljudi koji znaju, o njima se objavi jedan komentar, pa cijeli dan nemaš s tim živjeti. Ja znam da tu treba imati i leđa i pleća, ali slušajte, ako je Isus mogao zbog istine primati udarce na križnom putu, biti bičevan, ja onako sebi osobno kažem, zar ja nisam dostojan da primim bič javnosti, da primim bič neshvaćanja, možda i struktura kad govorim o njihovom načinu funkcioniranja, vladanja, jer znam da mi je jedan jedini cilj, a to je kako danas navijestiti autentično Isusa Krista, ma koliko to u našem zemaljskom kružacu nosilo sa sobom konsekvenci za naše privatne živote.